ovako kako je do sada pisano ne vrijedi, nego vrijedi kako slijedi i onda napišu što hoće i kako hoće. Uglavnom na našu štetu. Ako to nije dovoljno, utjeraju tenku banku, pa ako ni to nije dovoljno, potaknu i omoguće uhićenje koga hoće i kad hoće. Vrli naš zapad. I Briseli, Washington i London i Pariz i Berlin. A sad su odjednom nemoćni i insistiraju da institucijama sustava pronađemo rješenje istog onog sustava kojega su vlastitim htjenjem i nelegitimnim vlastima, alijanse i platforme fino institucionalno podesili do te mjere da se naša politička volja većine hrvatskog naroda s lakoćom može potpuno zanemariti u prividu legaliteta. I tako donosimo izborni zakon u skladu s odlukom Ustavnog suda i znamo da se donijeti ne može. Vezanih ruku krenite u boj, hrabre da su naši zapadni prijatelji. Kod ovakvih prijatelja neprijatelji nam i nisu potrebni. Osim dežurnog optimizma našega člana predsjedništva, sve je kruta realnost većinske bošnjačke političke volje i interesa. Osim muslimana i bošnjaka postoje i prigodni Hrvati, koji se tako izjasne samo kad je potrebno. Jedan od njih je navodno legalno biran i za člana predsjedništva BiH i to dva put Željko Komšić. Ovaj nacionalno bosanac i danas nas uvjerava da može pobijediti u izboru za hrvatskog člana predsjedništva BiH kao da je Hrvat. Kao što nas i naš čuveni akademik Slavo Kukić uvjerava da može u istom tom izboru dobiti 200.000 glasova. Ali ni jedan ni drugi ne govore o tome koliko Hrvata njih bi biralo ili je dva put izabralo u izboru za navodno predstavnika konstitutivnog naroda. I to što s 95% glasova Bošnjaka su bili ili bi bili izabrani kao predstavnici hrvatskog naroda u predsjedništvu BiH, za njih je posve u redu i kao legalno i legitimno. Akademiku sam već odavno poručio, hrvatski narod je uljuđen, politički korektan, da je, kako bi legalno i legitimno bio izabran, dovoljno imati jedan hrvatski glas više. I znam da akademik to zna. Zašto se pravi nevješt i misli da je u redu da drugi narod pod krinkom građana nama bira predstavnika? Mogao bi on reći naravno kad bi htio i kad bi od toga imao korist. Obrazloženje je da postoji izborna jedinica Federacije BiH i građani navodno imaju pravo se kandidirati za što hoće i glasovati za koga hoće. Po potrebi se nacionalno izjašnjavati kako im se god prohtije i u bilo kojoj prigodi. Neki su Hrvati samo za izbore ili kad se navodno kao Hrvati trebaju zaposliti u institucijama sustava. Očito nešto nije u redu ili s izbornom jedinicom koja omogućava takvu manipulaciju, da demokratski izražena volja hrvatskog naroda ne znači ništa, jer brojku od 200 Kukićevih tisuća izišlih na izbore Hrvati, nažalost, ne mogu dosegnuti. Pa je u slučaju takve goleme brojke i manipulacije isto bili tog dana Hrvati na izborima za hrvatskog člana predsjedništva BiH ili na plažama negdje na Jadranu. Ili je potrebno mijenjati izbornu jedinicu i uspostaviti takvu koja jamči većinsku volju hrvatskog naroda, ili se birači za članove predsjedništva moraju prethodno nacionalno identificirati, identifikacijom koja nije prigodna, nego vrijedi ne samo na dan izbora, nego prije i nakon toga. Ako se druga mogućnost apsolutno odbacuje, ostaje onda samo mogućnost teritorijalnog jamstva, izborne jedinice s hrvatskom većinom. Odbacivanje i jednog i drugog rješenja samo je potvrda želje za dominacijom i uzurpacijom prava. Da tako što čine Hrvati na štetu nekih drugih, bili prozvani koje kakvim imenima, tvrdolinijaši, šovinisti, fašisti i isti, a nekima se to tolerira. I kao to je zauzimanje za građanski princip, jest ali po Miloševićevoj recepturi. Bravo građani, krasnog ste učitelja odabrali.
Ovih dana konačno se svi Bošnjaci usuglasili i bez izuzetka izjasnili da kane Federacija BiH pretvoriti u bošnjački entitet. I navodni građani, i liberali, i socijalisti, i islamisti, i internacionalisti, i fundamentalisti, i isti, i svi isti, uzor uređenja im je ono u Republici Srpskoj. Dom naroda, kažu, treba organizirati po istom modelu kao Vijeće naroda RS-u, s istom ulogom i parlamentarnom moći, nemoći. Problem kantonalne podjele predmijevaju riješće se ili samo od sebe, nemogućnošću ekonomskog opstanka, a ako ne tako, onda izvan institucionalno, pa već kušarnom modelu, kad su prigodno ogladnjeli juričali umjesto na trgovačke centre, na kantonalne institucije. I to je okruženje u kojem egzistira naša politika i posve opravdano izgleda poziv na jedinstvo. Razložan, gotovo da ga nije potrebno komentirati. Ali tko narušava to jedinstvo? Jesu li oni koji godinama daju svoj glas? Ili oni koji drugi dan posle izbora zaborave vlastite riječi? Zaborave potrebu svakog hrvatskog glasa, svakog hrvatskog čovjeka. U ime tog jedinstva uspostavlja se vlast koja više nije potreban svaki Hrvat. Svi su Hrvati jednaki, ali ima i jednakijih. Počinje vrijediti ova Orvelova dosjetka odmah po uspostavi vlasti. Čim se vlast uspostavi, ona uspostavlja i društvene razlike. Na prvom mjestu je najmoćniji, a nakon njega do najmoćnijeg dizače ruku po vrijednosti sukladno procjeni. Potom slijedi u istom nizu rodbina i svojta rangirana od najmoćnijeg do bitnih i manje bitnih i njihovih. Potom oni koji imaju novaca i mogu platiti ulaznicu u krug izabranih, mrvice ostaju poznanicima, na neki drugi način utjecajnim pojedincima ili razmjena po načelu ja, tebi, ti, meni i tako u krug. Pokojni moj prijatelj Ljubo Pjeri znao je govoriti da smo velika većina nas, Hrvata, pretvorila se u četvorogodišnjake. Trebamo im otprilike svake četvrte godine. Za općinske izbore gotovo da i ne trebamo, jer ima dovoljno zainteresiranih, da ne kažem uhljeba, a oni ostali i ne izlaze na izbore. Pa se tek svake četvrte godine ukaže prigoda da trebamo, pa vas se odjednom sjete da negdje u nekom mjestu i tamo gdje možete animirate, zainteresirate, promičete nužnost izlaska na izbore, te drugi će nas da ne kažem što, a hoće i sam znaš da hoće i onda opet. A objašnjenja su im kao da su nam 4 godine. Puna su usta potrebe za jedinstvom, jedinstvenim nastupom, sad ili nikad, jedno i zajedno. I traje to jedno mjesec i pol dana, možda i malo više, do drugi dan posle izbora. I onda opet novi ciklus razvrstavanja u kojem se zaboravi da smo svi jednaki i da bi to trebalo biti geslo i nakon izbora. Institucionalnim odlučivanjem, uspostavom pravila koja bi vrijedila za sve i davala mogućnosti onima koji nemaju ni novca da kupe radno mjesto, ni rođaka u političkoj eliti da ih zaposli, niti su te sreće da su potrebni dizači ruku, nego su tek mali, obični, 4-godišnji Hrvati sa završenim fakultetima, srednjim školama, uljuđeni, korektni, pošteni i ponosni. Iskusili smo nametnutu vlast i Komšića i alijanse i platforme, ali kome smo iskusili i vlast na većinskim hrvatskim prostorima koja je, nažalost, gotovo bez obzira tko je obnašao, HDZ i ova i ona, i slova i brojke, i HSP i razne neovisne liste, usvojila model da su svi Hrvati jednaki, ali ima jednakih. I kad se kao mijenjala vlast, model se ponašanja nije mijenjao. A mi mislimo da upravo to treba mijenjati. Da vlast treba vratiti u institucije sustava, da se ona mora ponašati u skladu s javno iskazanim pravilima vlastitog ponašanja, u kojemu će kriteriji biti javni, zakon isti za sve, informacije dostupne. Nastavimo li kao do sada šutjeti, model će se samo usavršavati.
A mi svjesno ili nesvjesno sudjelovat ćemo u stvaranju sve većeg jaza u našem narodu. Tako će nas pojesti jaz između onih koji nemaju ili nemaju dovoljno i onih koji imaju i nikad im dovoljno. Ovi drugi oboljeli od bahatosti i pohlepe ne vide ni gdje žive, ni s kim žive. A i mi svi sudjelujemo u igri, pa i djeca, njihova djeca, ničim zaslužno. Odjedno najbolje uče, sve sami genijalci. Najbolje igraju u ovom ili onom športu, dok ne dođu do seniora kad se uspostave da imaju dvije lijeve i treba uvoziti one koji kao mogu, a naša darovita djeca gube vrijeme u besmislu naše društvene perspektive, da ne kažem njezine osutnosti, i sanjaju odlazak u neke druge zemlje i krajeve gdje će ih uvažiti, cijeniti, gdje će biti dobri, vrijedni radnici i građani, ali nažalost, to je put često bez povratka i s nacionalnog gledišta čista katastrofa. Svakoga dana svjedočimo iseljavanju. I kada ljudi odu, tko će raditi, komu ćemo prodavati, s kim ćemo trgovati i s kim ćemo živjeti. Hoćemo li uvoziti one druge, sve dok oni ne postanu većina i kažu nam da više nismo potrebni. Ako imate i vlasnice ste tvrtki i tvornica, dao vam Bog pa još više imali. Jer vi ste moguće sjeme razvoja, ali ako ste vlasnici tvrtki i tvornica, niste vlasnici ljudi. To su vaši susjedi, kršćani, Hrvati. Oni zaslužuju poštovanje, uvažavanje. Oni zaslužuju imati primjereno radno vrijeme, opis radnog mjesta i poslova, i odgovornosti i primjerenu plaću. Oni su ljudi. A mi, koji imamo manje, pa zar ćemo dopustiti da nas pojedu zavisti jal i da ćemo zbog toga što susjed ima više umjesto na vlastitom stjecanju i oplemenjivanju vlastitog života moliti Boga da susjedu crkne krava, kao da će nas nečija propast učiniti sretnim. Umjesto da radimo i zaradimo i omogućimo susjedu da još više ima i zarađuje, da zajedno izgrađujemo i tvrtke i tvornice za naše dobro i dobro naše zajednice i naroda. I radnici i vlasnici na istom su poslu. I tvrtka i tvornica je i naša, u sve nepravde i nerazumijevanje. Jer one su naše radno mjesto, naša putovnica za zavičaj, naša domovnica, naš opstanak. Umjesto da uzajamno radimo i potpomažemo se, razumijevamo se i razgovaramo, udaljujemo se i svatko brine svoju brigu. Bježimo jedni od drugih. Ograđujemo se i strahujemo, a treba iznova graditi povjerenje, razumijevanje i suglasje. Tko više ima, više brine i nije sreća samo imati. Nitko nije u stanju niti zalakat produžiti vlastiti život, kupiti zdravlje i sreću. Privilegiji često upropoštava, a nikoga ne možete vječno zaštititi od života. I kad su ovdje neke zaštitili, nisu ih zaštitili. Posramili su narod i učinili štetu vlastitoj djeci. Samo nam zakon može slobodu dati. Rekao je Keto, ne ja, ali dobro je misao. U političkom životu najčešće jedinstvo zagovaraju oni koji bi htjeli da se reciklira postojeće stanje, a nema promjena. I to je cilj. I tako HNS, koji je nadomjestak za gubitak institucionalne ravnopravnosti i mogućnost demokratskog raslojavanja bez štete za hrvatski narod, umjesto sredstva postade svrha očuvanja postojećih odnosa. Ipak, u HNS-u, bez obzira na sve slabosti, vidimo demokratski potencijal i apeliramo na sve, da bez obzira na ponudu i iznudice, ne prihvate ulogu povijesno opjevanog radaka, o čijoj sudbini priču i danas pripovijedaju radakove stijene. Jednom kad ne budeš potreban, završit ćeš odbačen i prezren. To je sudbina svih onih koji su išli putem udvorničkog pristajanja na neprijateljsku masnu kobasu, prihvaćali Kastorovu sudbinu,
vlasti po načelu najlakšeg cilju podvita repa. Oni koji svjesno pristaju na iznavjeravanje izborne volje svoga naroda, bez obzira na razloge i obrazloženja, u nama nikada neće i ne mogu imati potporu. No isto tako, nećemo podržavati niti oni koji drže da je HNS samo vješta varka koja jamči neprestano recikliranje istih odnosa i neupitne osobne i grupne vlasti, a hrvatski interes samo fraza kojom se ona opravdava. Zato ćemo javno podržavati one koji najbolje, najkorektnije, pa ako hoćete i s dozom idealizma, artikuliraju težnju hrvatskog naroda da ostvari institucionalnu i stvarnu jednakost druga dva naroda. Hrvatski narod ne treba zaštitnike od drugih koji će ih izluđivati vanjskim i unutarnjim neprijateljima. Opredjeljenje ili istrebljenje je potrošna kategorija, a jedinstvo se treba uspostavljati na zajedničkim političkim ciljevima i zajedničkim radom na njihovo ostvarenje. Javno ćemo podržati Hrvatsku republikansku stranku, jer nije sudjelovala u vlasti, a da je narod zato nije ovlastio, niti se kompromitirala njezinim obnašanjem. Ona je mala stranka, ali je otvorena za sve ljude koji se žele politički angažirati, kako bi zajedno mijenjali naše društvo i učinili ga korektnijim, uzajamnijim i ljudskim. Ovi su dani sveti. Upravo smo u obljetnici zbivanja na Kupreškoj visoravni iz 1992. godine. Tamo smo posijali gorko sjeme slobode i u 4 godine zalijevali ga krvlju, znojem i suzama najboljih hrvatskih kćeri i sinova. Hrvatski se narod, nenaoružan, ustrojavao u vojsku Hrvatskog vijeća obrane i borio za goli opstanak. Danas osuđen i presuđen na sudištima svijeta, po navodnoj dvostrukoj liniji zapovjedanja kao Dario Kordić ili po mjestima obnašanja vlasti vojnih dužnosti kao Prlić, Praljak, Ćorić, Petković, Stojić, Pušić ili nekako drugčije. Ali uvijek, pa čak i u počinjenju kaznenih djela, nejednako tretiran, s težim kvalifikacijama za ista ili slična kaznena djela s trostruko i četvorostruko većim kaznama. I kada kao general Praljak ispijete stvarnu i simboličnu čašu otrova do kraja, kako bi sačuvali vlastito dostojanstvo, s prijezirom odbacujem vašu presudu. I što je još važnije, kako bi sačuvali pravo svog naroda na samoobranu, demokraciju i slobodu, uvijek se nađu tumači i porobljivači duha koji svaku vašu žrtvu i svaki vaš čin omalovažavaju i onemogućavaju ostvarenje žuđene slobode i ravnopravnosti. I ovaj pokušaj da dignemo svoj glas hrvatskim zvonima, koja i vama zvone kao opomena i zov, omalovažit će se ovako i onako, prijevodima i podvalama, ali jedno znam, ne ustanemo li, odustanemo li i budemo šutjeli, kamenje će progovoriti. Iz krvi naših pokojnih suboraca niknut će krik i opomena i savjest nas neće ostaviti na miru. Ako se ne organiziramo i postanemo pojedinci koji znaju dijagnozu, pretvorit ćemo se u žugala obučena u vlastite frustracije. I stoga nam nema druge nego raditi na društvenom preobražaju kako bi oplemenili vlastite sredine, kako bi bile uljudnije, sretnije i vlastiti život ispunili